Dobar dan, ja sam Ivica Penić, trener poslovnih vještina i osnivač Marijevim Akademije uspjeha. Tema naše današnje lekcije je politika, odnosno što možemo naučiti od političara. Evo, izbori su završili, tko je glasao je, tko nije, mora čekati neku drugu priliku i onako su izbori svake ili svako druge godine. Nego, u prošlom videu smo pričali o superjunacima i o tome što možemo naučiti od njih i kako to možemo primijeniti u našem poslu. Danas pričamo o nečem potpuno drugačijem, iako izgleda da će Batman ostati u Zagrebu još neko vrijeme. Da li ste čuli za riječ ideologija? To je skup ideja koji čine osnovu neke ekonomske ili političke teorije, koju podržava neka grupa ili neka osoba. Svi vrhunski poduzetnici, političari, vjerske vođe imaju tu zajedničku osobinu, da znaju kako servirati ili prodati maglu u obliku ideologije. Odnosno, prodaju nam san umjesto realnosti. Kakve to veze ima s poslom? Pokušajte napraviti poslovni plan za svoju buduću firmu i nabrojati sve što vam je potrebno kako bi ostvarili ono što želite. Ako imate početni kapital koji možete uložiti kako bi platili sve one usluge i proizvode koje trebate, super, to je najbolja opcija. Ali što ako nemate dovoljno kapitala ili je vaš projekt toliko opsežan da trebate veći tim, veći izbor ljudi sa različitim vještinama, programere, dizajnere, administratore, prodavače, marketing stručnjake itd. Kako ćete to platiti? Odnosno, da li je moguće navesti nekoga da vjeruje u vas i vaš projekt tako da uloži svoje znanje, energiju i vrijeme, a da ga vi ne morate platiti u službenoj valuti? Ako ste u mogućnosti prodati im priču, nacrtati svoju viziju toliko jasno i precizno da se oni mogu poistovjetiti s vama i sa vašim projektom, da sami mogu vizualizirati ljepšu Hrvatsku, više radnih mjesta, bolje školstvo, kriva tema, da se mogu poistovjetiti sa vama, sa vašim projektom, do te razine da mogu zamisliti osjećaj zadovoljstva i koristi koju će imati kad završe taj projekt, odnosno da postanu dio te priče. Ovakva suvlasništva nad projektom su dosta raširene u svijetu i često su najbolja opcija za mlade poduzetnike i start-up, iz nekoliko razloga. Prvenstveno, posao se odrađuje bez financijskog uloga. Dobivate raznovrsnost vještina u jednom projektu. Mogućnost suradnje i nadogradnje vještina i dobivanje radnog iskustva je veliki plus za one koji ulažu u vaš projekt. Mogućnost da budu dio nečega velikog i važnog je jako važno ljudima u razvoju. Svi sudionici u projektu će se više zalagati kada postanu suvlasnici u odnosu na to kad rade samo neka zadatak. Ali ovaj tim koji će biti sastavljen od različitih ljudi sa različitim znanjima i vještinama treba vođu. Treba nekoga ko će ih skupiti, motivirati i voditi. A to ovisi o tome koliko ste sposobni do detalja opisati svoj projekt. Odnosno naslikati jasnu sliku svojim suradnicima tako da je i oni vide i osjećaju da su dio nje. Postoji još jedan važan element koji čini razliku između prosječnih i vrhunskih poduzetnika i vođa, a to je vaša sigurnost. Ako možete nacrtati do detalja jasnu sliku, prenijeti svoje samopouzdanje i svoju sigurnost na svoj tim, uspjeh vam je zagarantiran. Iz tog razloga je kreiranje prodajne priče jedan važan dio radionice koju radimo u sklopu promocije City Business Centar Zagreb. Pa koristim i ovu priliku da vas pozovem da nam se pridružite. Provjerite na našim web stranicama na koji način to možete napraviti. Naša sljedeća tema je jedino pitanje na koje morate znati odgovor prije nego što započnete svoj privatni posao. A to je pitanje zašto. Ja sam Ivica Penić. Hvala vam što nas pratite. Nadam se da se vidimo na nekoj od radionica, a do tada vas srdačno pozdravljam.